God križa ili godišnja proslava krvarenja Raspela i Šibenske gradske župe Dolac proslavljena je sinoć svećanim misnim slavljem u crkvi Svetog križa. Euharistiju u koncelebraciji sa 15 svećenika i velikim brojem vjernika predvodio je šibenski biskup Monsignor Ante Ivas. Preko misnog slavlja pjevao je zbor župljena šašća Svetog križa iz Vodica, a bila je upriličena i procesija sa čudotvornim Raspelom. Ovogodišnja proslava Goda križa bila je posebna jer je u crkvu nakon višegodišnjeg izbivanja zbog restauracije u prošlu srijedu 5. travnja vraćeno čudotvorno dolačko raspelo koje je bilo izloženo 3 dana u prezbiteriju crkve vjernicima na štovanje. Evo, okupljeno je doista večeras bilo veliko mnoštvo vjernika koji su prepoznali da smo u pravoj staroj tradiciji ove crkve i šibenskog doca koji je nekoć bio po štovanju ovoga križa šire, dublje, više poznat nego li je to danas. Možda je ovo upravo put i ova večer da se pomalo vratimo na one staze štovanja križa sa puno više pobožnosti i više okupljanja oko toga za znaka našega spasenja. Pa evo neka ova posebna večer i ove godine, ovo veliko slavlje, neka se nastavi u slavljima koje ćemo, vjerujem, i u buduće moći imati ovdje zajedno skupa u našem šibenskom docu. Pobožnost krvi Kristovoj u gradu Šibeniku promovira se na poseban način u župi pohođenja Blažene Djevice Marije u Njivicama, čiji su vjernici sinoć u velikom broju hodočastili u Dolac. U duhovnosti su bili usmjereni na svetište krvi Kristove u Ludbregu, a odnedavno štuju dolačko raspelo. Moram reći evo da smo na početku, kad smo osnovali zajednicu krvi Kristove, bili smo nekako više povezani i usmjereni na svetište Ludbreg, koje je s papinskim pravom i kojemu je također se nalazi krv Kristova u tekućem stanju i sa papinskim oprostom. I međutim, onda smo malo po malo, nekako istražujući povijest Šibenika, došli do zaključka da mi imamo u našem Šibeniku naš šibenski Ludbreg. I tako da smo se sada, rekli smo, pa imamo odmah na domak, susjedna župa nam je zapravo svetište krvi Kristove. I tako da smo se usmjerili na ovu crkvu. I evo štujemo i u našim zazivima i u našim molitvama upravo ovu krv Kristovu, dakle u Dovcu, dakle od 1483. godine sa biskupskim pravom. Ovo čudo koje se ovdje desilo trebalo bi malo više promovirati, učiniti poznatijim vjernicima i dovoditi vjernika ovdje u ovu crkvu. Pa mislim da bi to trebalo, ja vidim u razgovoru sa mojim župljanima da evo do sada koliko znam da nitko nije znao za to čudo koje se dogodilo u Dovcu 1483. godine, a još manje su znali za zagovorne molitve koje su se uslišane po milosti krvi Kristova u Dovcu. Mi smo malo preveli onaj arhaični hrvatski jezika lekcije u Dovcu i da budu malo prilagođeni, da budu ljudi mogli bolje shvatiti. I onda kad smo čitali, kad smo vidjeli koliko tu zagovornih, dakle uslišanih molitava od 15. stoljeća pa sve do početka 19. stoljeća i kad smo vidjeli da su to sve čuda bila koja je komisija istraživala biskupska, koji su biskupi šibenski, dakle od biskupa Torentisa i generalnog vikara tadašnjega Jure Šižgorića, dakle provjeravali, i jednostavno smo ostali zadivljeni sa tim čudesima po tim zagovorom krvi Kristove ovdje u našem docu. Šibenski biskup Ante Ivas u homiliji naglasio je kako u središtu crkve i svijeta stoji križ Kristov. Križ u središtu crkve i svijeta, to je Isus Krist. Križ, to je sin Boga Oca koji je po Duhu Svetom postao čovjekom da čovjeka križem zagrli, da ga privine k sebi, da čovjeka sjedinjena s njim i njegovom žrtvom vrati Ocu po milosti istoga Duha Svetoga. Bog se u križu, u Isusu Kristu, svemu svijetu, vidljivom i nevidljivom, a napose svim ljudima, miljenicima svojim, otkrio se posve, otkrio se do bola,
otkrio se do gola, sve do onoga krika s križa koga smo nedavno slušali, puče moj, a što sam još mogao učiniti, a da nisam učinio za te, odgovori meni. Crkva, braćo i sestre, od početka vjeruje da je jedini pravi odgovor na to pitanje, na taj krik, na taj vapaj Kristov s križa, tek duboki poklon, prostiranje do zemlje, slušanje Kristovih riječi s križa i iskrena, tiha molitva. Ovaj prilog o proslavi Goda križa u Šibenskom docu završavamo kadrom procesije koja je upravo upriličena sinoć oko župne crkve.